Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Vrijeme je za još jedan stisak, emisiju o kulturi. Udobno se smjestite jer i ovog puta donosimo zanimljive priče iz svijeta kulture u Dalmaciji. Uz pomoć novog načina prezentiranja popularnog storytellinga, Solinjani su imali priliku upoznati život uglednog hrvatskog arheologa, povjesničara i konzervatora, Don Fran Bulića, a utjelovio ga arheolog Nino Švonja. I to su ti najkrvaviji progoni 304. godine, kada je ubijeno strašno mnogo kršćana, Trvanje, ne znam, Sveta Lucija, Sveti Sebastijan, Sveta Stošija, Sveti Florijan, Florijan i tako da. Suzana. Tako je. Zainteresirano su Solinjani pratili svaku riječ utjelovljenog Don Frane Bulića tijekom vođene ture salonom. Puno znala prije, pa zaboravila, pa nešto ponovo saznala. Bilo je izuzetno dobro. Ja sam inače turistički vodič i puno toga i znam, ali uvijek se to nadogradi sa ovako jednim stručnim vođenjem. Don Frane Bulić je fascinantna povijest i ličnost koju treba na ovakav način upoznati. Trebamo na ovakav način upoznati našu kulturnu baštinu i o njoj se skrbiti. Prepoznatljivi šešir i kolar, kolega po struci rado je odjenuo. Kuća je sagrađena od raznih ulomaka za koje nije bilo mjesta u muzeju. Zapravo poanta svega je ljudima dočarat povijest salone, povijest ovih lokaliteta, ovog prostora i dapače da kroz to zapravo shvate i vrijednost svega toga za sebe, da tako i djecu odgajaju i za buduća pokoljenja. Da bi sačuvali sve to, ali da bi zapravo sačuvali svoj identitet. Prošetala je tako grupa Solinjana kroz manastirine gdje se nalazi najpoznatije groblje Rimljana, a u svoje doba istraživao ga je upravo Don Frane Bulić, organiziravši na tom mjestu prvi međunarodni kongres za starokršćansku arheologiju 1894. godine. Pavlov otac je bio bogati trgovac, pa čak i Pavao bio bogati, bavio se, mislim, proizvodnjom šatora. Njegov otac je kupio rimsko građansko pravo. Znači, to je u Rimu jako važno. Ako vi nemate puno rimsko građansko pravo, recimo muškarci ne smiju nositi togu. Samo punopravni rimski građanin ima pravo na to. A kada ste rimski građanin, ne smijete biti smaknuti, recimo, razapinjanjem ili nekim drugim činom koji oni smatraju da je nečasno. Znači, Petar je razapet kao Isus na križ. To je smrtna kazna i osuda za najgore kriminalce, ali za one koji nisu Rimljani. I to je jako bolna i duga smrt. Zapravo umireš od gušenja, vremenski dugoga gušenja. Tako da patiš ta duže. Ali Pavao i Petar su smaknuti u Neronovim progonima. Petar je osuđen da ga se razapne, pa je zamolio, možete li me razapeti naopako, jer nisam dostojan da umrem kao Isus, kao učitelj. A Pavao je iskoristio svoje rimsko građansko pravo, pozvao se na njega i on je smaknut mačem. Tako da bi možda se to moglo povezati da je Dujam imao građansko pravo kada je tako smaknut. Dujam i ostali ovi mučenici. Povijesne činjenice i informacije o načinu života Don Frane Bulića pronađene su u njegovim zapisima. Ja sam sad utjelovio lik Don Frane Bulića, našega velikog hrvatskog arheologa, povjesničara, konzervatora i tako dalje. I on je jako zahvalna ličnost upravo za ovakav način, za ovaj storytelling, ovaj tip vođenja, jer on, osim što pruža stručne informacije posjetiteljima, on pruža još dodatne nekakve anegdote, pa možeš malo razbiti, ako ljudima u jednom momentu bude monotono, dosadno, i malo to razbiješ sa nekom anegdotom koje nisu izmišljene, koje je Don Frane sam zapisao i tako sačuvao za nas danas i onda možemo to uprizoriti. Šetnja s najpoznatijim solinskim arheologom održala se u sklopu manifestacije Solin Winterfest, a radi se o interpretativnoj šetnji storytellingu, koji je u posljednje vrijeme najpoželjniji način vođenja turističkih razgledavanja. Još jedan zanimljiv događaj organiziran je u sklopu manifestacije Solin Winterfest. Tradiciju iz antičkog doba uz zdrave namirnice, jedna od najpoznatijih jela na svijetu, picu, za koju se vjeruje da su osmislili Rimljani, spojila je edukativna radionica Okusi salone. Ruke onih najmlađih slagale su namirnice na komad tijesta i naučili kako su Rimljani pripremali jedno od najpopularnijih jela današnjice, picu. Tamo ima sa salamom i sve, a ovdje je sve zdravo. Neko povrće nećemo, a radili smo picu od povrća.
Pizza od povrća jelo je kojim se djeci u sklopu edukativne radionice Okusi Salone pokušalo ukazati na zdravu prehranu. S obzirom da njima danas dostupno puno više nezdrave hrane nego možda zdrave na prvi pogled, mislim da ovako nauče puno o nekim namirnicama i kroz igru mislim da se može jako puno toga približiti i promijeniti u konačnici. Djeca su imala priliku naučiti i način na koji su hranu pripremali stari Rimljani, za koje se smatra da su i osmislili ovo danas međunarodno jelo. Koje znači pokušavamo da njima približimo zdrave navike, a stari su Rimljani u stvari imali tu preteču da su koristili jako puno žitarica, jako puno povrća i voća. I neke njihove navike koje su se stvari s vremenom izgubile. I znači evo to na neki način pokušavamo danas djeci prezentirati kako hranu, odnosno povrće i voće koja možda na prvi izgled nije prezanimljiva i primamljiva, da njima znači približimo. Znači na način da ćemo im, ne znam, jabuku, umočit će u med znači tako umočeno, umočit će dalje u nekakve lješnjake, orahe, to će oni sve u mužaru sami usitniti, s obzirom da stari Rimljani nisu imali mikser, tako da nisu mogli to usitnjavati tako, nego su sve ručno radili. Posljednji je ovo događaj u tjednu nasljeđe u sklopu manifestacije Solin Winterfest. Odradili smo zaista pregrš događanja u prvom tjednu vode milosti i nasljeđa sa našim udrugama, sa našim restoranima. Bilo je tu i razgleda i solinskog gastrođira, tečak ukićanja, šivanja i pletenja, edukativnih radionica na temu vode. Do završetka manifestacije još je jedan tjedan, nazvan Ljubav, tijekom kojeg se također očekuju razni edukativni i zabavni događaj, kako za djecu, tako i odrasle. U tjednu ljubavi ćemo imati u izvedbi gradske knjižnice, znači u njihovoj u biti organizaciji, predstavu Smjehuljica i Mrgud u četvrtak u 19 sati, potom će biti radionica u subotu u 10 sati ujutro za djecu na temu ljubavi. Imamo dva solinska gastrođira u Domu kulture Zvonimir, s tim da napominjem, budući su naravno uvijek COVID potvrde i ograničena su mjesta za taj koncert zbog važećih epidemioloških mjera, da ćemo prenositi u živo koncert, dakle, tako da evo, to je poklon naš od strane turističke zajednice svim zainteresiranim koji žele poslušati koncert. Ja vjerujem zaista da je ovaj Winterfest ispunio očekivanja svih posjetitelja, pružili smo za svakoga po nešto sadržaja, unaprijedili smo kulturni sadržaj u zimskim mjesecima, učinili da destinacija Solin živi 365 dana u godini i kao što uvijek volim naglasiti sam cilj ovoga Winterfesta isto tako da to bude jedna slagalica iskustava i vjerujem da smo u tome uspjeli sudeći po reakcijama posjetitelja. Solinsku turističku zajednicu nakon manifestacije Solin Winterfest očekuje 8. Međunarodni kongres povijesnih gradova koji će se održati od 29. ožujka do 1. travnja. Kroz posljednja dva desetljeća ProKultura je ostvarila brojne projekte s različitim partnerima iz javnog života Hrvatske i inozemstva, te se pozicionirala kao jedna od ključnih kulturnih ustanova u Dalmaciji. Kakav program u sljedećem periodu očekuje posjetitelje, otkrila nam je utemeljiteljica i voditeljica projekata ProKulture Split, Nansi Ivanišević. O novim programima u ProKulturi, ali naravno i o novoj knjizi, pričat će nam Nansi Ivanišević, predsjednica ovog udruženja. Dobar vam dan. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam lijepa što ste nas za početak ugostili ovdje u vašem ovom prekrasnom prostoru. Ovo je prostor koji nije isključivo namijenjen izložbama i puno puta ste to ponovili. Ovo je prostor u kojem cijela društvena zajednica treba disati. Upravo tako i zato sam htjela reći, ovo nije samo naš prostor, ovo je i vaš prostor i svi građana Splita. Mi ga i predstavljamo kao kulturno-kreativno središte, mjesto susreta svih uzrasta, mjesto susreta nas samih, dakle postoji puno sadržaja koje mi o Splitu i Splićanima ne znamo, o ostatku Hrvatske isto tako, a i predivno mjesto da se ugosti naše strane, bilo kakve predavače, goste, umjetnike itd. Dakle, možda ljepšeg od ovoga gotovo i nema, a ja sam eto uistinu zahvalna i našem partneru koji je to omogućio temeljem stvarno sjajnog promišljanja i korporacijskog predstavljanja. Već ste spomenuli ovo sada, i domaći, ali i inozemni gosti su ovdje. Sve su to redom zvučna imena, ne sumnjam da će tako biti i dalje. No, ajmo napraviti presjek zapravo što se događalo u ovom nekakvom proteklom periodu.
Pa možda da bi vašim gledateljima bilo jasnije što je Prokultura Observatori kulturnih politika, a što je evo ovo sjedište u Splitu, Kuća jezika i kulture Perist, ili isto takvo središte u Omišu, Kuća jezika i kulture Onajon. Ovo su zapravo naši projekti. Prokultura kao observatori kulturnih politika, ona je zamišljena kao udruženje građana, neprofitna organizacija koja okuplja od znanstvenika, istraživača, umjetnika, društveno odgovornih građana, sugrađana, do bilo koga ko nam hoće pomoć, medija koji su uistinu tu prevažni, ja vam zahvaljujem. Promišljanje takvih projekata ima uvijek svoj cilj i ulazi u područje uistinu kulturnih politika. Bilo da je riječ o kulturno-umjetničkom obrazovanju, pa ćete se sjetiti da imamo projekte koji će dogodine slaviti 30 godina veće francuske šansone. To nije samo priča u kojoj netko dobro pjeva. To je poruka Prokulture Observatorija kulturnih politika, pa i moja vlastita kao istraživača i odgovorne građanke Hrvatske. Možda bi to bilo najbolje reći. Kako uopće se bavimo mladim talentima? Postoji li organizacija i su ti mladi talenti osuđeni na katkad vrlo prizemne menadžerske odnose sa pomalo i ponižavajućim ponekad odnosom prema tom daru Božem koji imaju, ili im dolaze učitelji, idu na prestižne pozornice kao što su Prijatelji šansone, a to su oni najbolji iz brojnih večeri francuske šansone, ili dobivaju zato još i stipendije francuske vlade i otkrivaju tu drugu perspektivu europske kulture i odnosa prema kulturi. Znači, bilo da je područje kulturno-umjetničkog obrazovanja kao što je to veće šansone ili možda i najmoćniji projekt kojega radimo i meni najdraži projekt, to je turistička kultura, a to je uvođenje, sustavno uvođenje znanja o baštini i o kulturi u naš obrazovni sustav. I to je rad sa osnovnim, sa srednjim školama. Znači, tu smo u jednom području i ulazimo u drugo kombinirano područje, a to je kulturni turizam. Mi smo zemlja prije svega turizma, jel? Ako ovo uzimamo kao nešto što nam je darovano, a to je ta naša sjajna baština, nakon toga ide naš turizam. Pa jel se vama postavlja pitanje kako je moguće da mi izađemo iz obrazovnog sustava, a da mi o turizmu kao plemenitoj disciplini ne naučimo ništa? Jer turizam po UNESCO-ovoj definiciji je susret različitih identiteta, upoznavanje drugoga, stjecanje ideja o njegovoj kulturi, o načinu kako se približiti takvoj kulturi, pa vratiti ću se evo na kontakte s Francuskom koji su istinu za prokulturu i za mene osobno ishodišni model, ali postoji, tu su bili gosti iz Italije, iz Ukrajine, iz Amerike, očekujemo jasno i brojne druge. Znači, to je nešto što je naš život, ali ga, kao da ga izbjegavamo imenovati. A ja cijeli zamišljeni projekti prokulture idu prema tome da promatramo i lice i naličje. I kao što sam rekla, kulturne politike, one se bave različitim vidovima kulture i umjetnosti, odnosno baštine umjetnosti, kad bismo išli na najkraću definiciju. Ali svaki ozbiljan organizator, svaka ozbiljna zemlja ili grad koji nešto organizira, trebao bi znati kako izgleda naličje te lijepe ili manje lijepe manifestacije. Koliko košta, ko je vodi, što mi kao građani dobivamo za tako nešto. Eto, to je priča observatorija koju nudimo i Splitu i cijeloj Hrvatskoj, i koja onda ulazi i u tu dimenziju politike, prije svega uprave. Koliko su ljudi koji rade u upravi osposobljeni da bi vidjeli taj široki plan, da ne postupaju prema projektima samo kao prema knjigovodstvenim jedinicama, pa nekome daju 5000 kuna, nekome 2, nekome možda i 10 i tako dalje. Naravno, važno je naglasiti i sve ono što se događa baš ovdje, osim samog turizma koji je i van ovih prostorija. Zapravo želim naglasiti sve te izložbe, sve ljude mlade koji dolaze ovdje, pa i one starije i one koji prenose znanje. Na koji način ste vi to uspjeli spojiti u jednu cjelinu? Pa evo, ti zadnji projekti, a to su taj Omiška kuća jezika i kulture i ova u kojoj se sad nalazimo, Peristil, oni su projekti lokalnog razvoja, promišljanja lokalnog razvoja, a taj lokalni razvoj zapravo znači sve nas. Tu nema određene publike i tu nema određenog vida kulture kojega mi nudimo. Znači, kulturno-kreativno središte, danas zovu i hub, takav jedan zamašnjak razvoja grada i perspektive grada.
To je mjesto na kojem smo do sad organizirali, to kroz ove dvije korona godine, nažalost, niz izložbi, dakle to ide preko stotinu događanja, izložbi vrlo reprezentativnih vidova umjetnosti, različitih predavanja, koncerata, edukativnih susreta, okruglih stolova. Znači, sve ono što jednom središtu grada treba i cijelo ovo mjesto je poruka svima nama i gostima i građanima Splita. Dajte, oživimo ponovno središte grada. Dioklecijanova palača je na UNESCO-voj listi zato što je živući spomenik. Split vidi se kao muzej, grad muzej. Ali grad muzej ne može ostati samo zidine. Nama treba život, nama trebaju mladi koji će kroz to sve osvješćivati svoj identitet, jer tu je njihov identitet, nije ni u jednom shopping centru. Imamo još nešto zanimljivo ovdje na stolu, pa ću vas zamoliti da nam zapravo prezentirate. Evo, zapravo ovo će biti prvi put da pričate ovako nečemu u Dalmaciji. Evo, to je stvarno knjiga koju sam ja napisala, zapravo iz početka istraživanje koje je išlo u doktorat. To je taj komparativni pristup hrvatskim i francuskim kulturnim politikama i opće uređenju države. To je moj ulaz i u teorijska istraživanja, ali i ono politička promišljanja kako i zašto nama nije bolje, a imamo toliko toga. Evo, gotovo da bi to mogao biti, kad bi se sve podvuklo pod ovu knjigu, da ja kažem zašto Francuzi mogu, a mi ne možemo, zato što znaju, a mi ne znamo. Pa evo, ovo je pokušaj da prezentiramo taj okvir. Knjiga se zove, ona je izašla 7 godina poslije doktorata, ona se zove Razbijeno zrcalo ili decentralizacija kulturnih politika na hrvatski način. Taj famozni pojam decentralizacija je ključni pojam kojega ozbiljne zemlje istražuju vrlo sustavno zadnjih desetljeća. Hrvatska ga spominje tek usput, pa ga katkad naziva lokalna samouprava, pa ga kad naziva decentralizacija. Uglavnom, bila sam na puno skupova, čula sam puno ideja o tome što bi trebalo, kako bi trebalo. Ja još uvijek nisam čula pravi odgovor i zato se ovdje pozivam na francuski model. Mislim da moramo svi skupa dobro promisliti što radimo. Gotovo da je u glavnoj ulozi moj bivši ured. Neki od vaših gledatelja će se sjetiti da sam ja preko 20 godina provela u uredu državne uprave, a to je bila država na terenu. Znači, nisam bila nikada ni grad, ni županija. Bila sam država na terenu. Uloga te države na terenu i tako na svakoj županiji je povezivati sve te županije. Ukidanjem tog ureda, odnosno tog lanca ureda, to je u tehničkom smislu dekoncentrirana služba, 2020. godine došlo je do ukidanja na način da to nitko nije primijetio, ni od političara, ni od saborskih zastupnika, ni od novinara, niko nije primijetio. To je tektonski udar na Republiku Hrvatsku. Ja uistinu, evo i promocijom, neki dan je bila promocija u Zagrebu, nadam se da će uskoro biti i promocija u Splitu, i u Sinju smo dogovorili u mjesecu Frankofonije da će biti predstavljena knjiga. Ja želim i informirati sve građane, mislim da zaslužujemo znati kako bi nam država mogla bolje funkcionirati. Posebno se obraćam vama mladima, jer znam koliko ste uložili i truda i entuzijazma u stjecanje svojih znanja. Ta znanja gotovo da u okviru ovog naslova mogu ići u različite dijelove tog razbijenog zrcala. A ono što mene jako zanima i vidim sve moguće šanse, to je da to razbijeno zrcalo sklopimo konačno u tu jednu sjajnu cjelinu, a koju ćemo predstaviti na ovakvom sjajnom mjestu koje nam je dragi Bog dao. Iako ste rekli da nemate neki poseban odgovor i da ga niste zapravo dobili kako riješiti jedan takav problem, ja vjerujem kako vi zasigurno znate neke od sjajnih primjera i načina, osim, evo, na primjer, francuskih. Imate li vi možda neki svoj osobni, evo sad, stav i prijedlog kako biste vi riješili te probleme u zapravo kulturnoj politici? To nije pitanje čak samo kulturnih politika, to je pitanje svih javnih politika. Vi ćete se sjetiti, mislim da smo i razgovarali, kad sam se ja uključila u lokalne izbore za gradonačelnika. Ja sam tada i poručila da sam možda svjesna da nema šansi da budem izabrana, ali da je to jedina platforma na kojoj ja mogu poručiti ljudima da nam, osim ljubavi prema gradu, prema domovini, prema svemu onome što je u redu, da volimo i da svak želimo pridonijeti,
postoji to tehničko, pa čak i zanatsko znanje rada u politici. Naši političari mahom ga nemaju, nisu ga imali gdje steći. U ovoj knjizi se nude recepti, to su uistinu recepti i kažem uvijek poseban osvrt koji je napisao moj komentor profesor Mark Džidara je onaj koji je sigurno mene osnažio u ovom žestokom uvjerenju da nama leži rješenje u uređenju uprave, u uređenju svih javnih politika. Znači ovo što je ponuđeno ovdje za tri javne politike, kulturu, obrazovanje i turizam, primjenjivo je na socijalnoj skrbi, na zdravstvu, na gospodarstvu, na turizmu. Reći ću vam u jednoj rečenici, davno je to izgovorio jedan od drugih velikih učitelja, Robert Palmer, direktor Direkcije Vijeća Europe za kulturu i umjetnost. Kad, na moje pitanje kako vidite uopće javne politike, kulturne politike, on je u dvije riječi rekao, leadership, partnership. Drugim riječima u Hrvatskoj, nama je lider ministar, bilo kulture, bilo obrazovanja, bilo koje druge politike, svi ostali, ali moramo biti u partnerstvu. Te moje bivše službe su bila ta mjesta koja su trebala uvezivati i javne institucije, i upravne institucije, i privatni sektor, i civilni sektor. Evo ovdje smo sada, ja sam izašla iz administracije, iz uprave, ali sam u jednom privatno-civilnom, recimo, projektu i moram reći da je takvih projekata moguće još puno više kad bismo mi znali kako to ide. Odavde ćemo slati i poruke, i animirati, i zapravo ponuditi obrazovne programe, što već i radimo i ovakvim promocijama. Znanje postoji, model postoji, ovo što je proisteklo iz istraživanja koje sam napravila nije isključivo francuski. Ovo je primijenjeno na hrvatsku situaciju, ali traži znanje. Mi u Hrvatskoj, ja ponavljam, mi nemamo ozbiljne škole u kojoj bi se neko mlad poput vas zainteresiran za svoje okruženje, a ima vas jako puno i sjajni ste. I ovo nije tepanje vama, nego ja uistinu mislim da ste sjajni talenti. Vama treba ozbiljna škola u koju će netko ući i potpuno hladno reći, želim biti budući ministar kulture, recimo, ili obrazovanja, ili gospodarstva. Ali dajte me naučite gdje ću to napraviti. Ja sam, ko mlada kao vi, ja sam govorila, jer mi je bilo stalo do našeg okruženja, promatrala sam kroz tu prizmu nekadašnje međunarodne škole Alijanse, mislila sam, pa čekaj malo, pa ja ću im se ponuditi za ministricu koordinacije, jer mi se čini da bi sve to trebalo skupa sklopiti. To je, šalim se malo, ali to je uistinu taj komunikacijski i upravni dio, to je ta koordinacija. Mi radimo svak za sebe, nama se na kapaljku nude odvojena znanja, a rješenje je u sinergiji, rješenje je u partnerstvu koje mora proisteći iz odgovornog postupanja svaku svoju domenu. Vjerujem da ćete vi nastaviti u ovoj svojoj domeni, a to je iz same prokulture, zajedno s događajima koji nas čekaju. Pa evo, očekujemo od vas da nam sad predstavite ono najvažnije što čeka sve posjetitelje, jer interesa ovdje čini se ne nedostaje, s obzirom da ljudi zbog epidemioloških mjera ne mogu ni ući svi odjednom u prostor tijekom nekakvog otvaranja. Pa da, evo i taj naš pristup, mi u jednom momentu predstavimo umjetnika koji je sjajan, poznato ime, akademsko. U drugom momentu, evo ko što je to sada slučaj, vi ste to lijepo popratili, omogućimo školi i njenim kreativcima da se predstave kroz svoj umjetnički izričaj i mladima i starima. Tako da smo uistinu puni dobrih događanja. Već sad u sljedeći utorak možemo najaviti jednu sjajnu mladu umjetnicu, Evu Meštrović, koja će ovdje otvoriti svoju izložbu. Sa Karin Grenska kustosicom. Nakon toga mi ulazimo u mjesec frankofonije, a to je za nas eto tradicija, to je već cijeli, u frankofoniji smo 20 godina, u danima francuskog jezika i kulture 30 godina, jer nudimo te modele, i tada će biti niz manifestacija, a jedna od onih najmilijih mojih je večer francuske šansone. Ja se nadam i dolasku našeg Ibrice Jusića u Split i natjecanje tih mladih koji onda dobivaju svoje stipendije za nagrade. Tu će biti izložba francuske slikarice Marcel Gottfried i radionica izrade keramike sa konverzacijskim zapravo mogućnostima i rasprave na francuskom. U doba karnevala će nas obogatiti Damiano Dambra, naš talijanski sugrađanin,
sa pričom o karnevalu i njegovim ishodištem u Grčkoj, a završetku u Veneciji u cijeloj Europi. Dakle, eto, taj jedan kulturno-edukativni pristup je ono što nama omogućuje strašno širok spektar, a mogućnost da ljude ovdje ugostimo. Dakle, mi ćemo sve to raditi i u Splitu i u Omišu, jer stalo nam je i do Omiša u centru grada, a možda još i drugdje. Tu će biti niz radionica za djecu. Dolaze naši partneri iz 4 europske zemlje, Francuske, Italije, Grčke i mi smo četvrti. Završavamo projekt Harbour Heritage Storytelling i mi ćemo ovdje imati zadnje radionice. Napravili smo jedan metodološki priručnik kako prepoznati luk kao baštinu našeg grada, kao kulturnu ponudu, kao turističku ponudu i animirati građane, pa prije svega čak i one profesionalce koji rade u luci, da svaki od njih postane mali ambasador svoje baštine. Projekata je puno, ja vam sad ne mogu nabrojati sve, ono što me veseli to su i vrlo lijepe i moćne izložbe i našeg Nikole Listeša i Tonija Mića i Mile Skračića i tako dalje, događat će se kroz vrijeme, događat će se ovdje, a vama unaprijed hvala što ćete nas pratiti. Hvala vam lijepa, zasigurno ćemo popratiti i dalje sva događanja ovdje u Prokulturi. Još jednom hvala na razgovor. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bila je ovo Nansi Ivanišević, predsjednica udruge Prokultura. 14. veljače obilježit će se Međunarodni dan darivanja knjiga, koji će Gradska knjižnica Kaštela obilježiti zanimljivom akcijom. Gradska knjižnica Kaštela i ove godine povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga koji se obilježava 14. veljače organizira akciju prikupljanja slikovnica, stripova i knjiga za djecu. Akcija se provodi u okviru nacionalne kampanje Čitaj mi pod sloganom Čitam, dam, sretan sam. Svoju knjigu daruj i tuđe srce obraduj. Cilj ove akcije je poticanje djece na čitanje i darivanje knjiga i slikovnica koje više ne koriste. Onoj djeci koja nisu u mogućnosti imati vlastite slikovnice. Nove ili očuvane pročitane slikovnice, stripove i knjige za djecu možete donijeti u sve odjele Gradske knjižnice Kaštela do 1. ožujka u radnom vremenu. Kutije za prikupljanje očuvanih slikovnica, stripova i knjiga bit će postavljene na ulazu u knjižničke odjele, a knjižničari će iste dezinficirati i pripremiti za darivanje djeci koje su slikovnice i knjige potrebne. Na ovaj način uči se djecu koliko je lijepo i važno pomagati, ističu iz Gradske knjižnice Kaštela. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u emisiji Stisak za ovaj petak. Do sljedećeg, lijepi vam pozdrav! Ostanite i dalje uz program televizije Dalmacija.